Ovo je nastavak već prije dvije godine našeg prvog susreta kad ste organizovali prvu konferenciju u Sarajevu. Posle naših odlazaka u Republiku Tursku, ovo je plod već, možemo reći, dugogodišnje saradnje i mislim da je vrijeme i da taj plod nikne, ne samo u Bosni i Hercegovini i Turskoj, već i u regionalnim zemljama, da se ova saradnja nastavi, da vidimo zajednički gdje će biti sljedeća konferencija i da naravno budemo svi i vi kao organizacija i mi kao predstavnici ministarstva servis našim poljoprivrednicima, privrednicima, proizvođačima i da jednostavno ova razmjena, kao što je prethodni kolega rekao, bude u puno jačem i jačem jeku.